Obavijest o štrajku za pacijente, a medicinari na ulici. Traže povećanje plaća za 30% kroz 2 godine. Prosječna plaća neliječničkog osoblja je 650 eura, pa bi povećanje iznosilo između 60 i 130 eura, ovisno o radnom mjestu. Zaposleni u zdravstvu kažu primorani su ovako vršiti pritisak. Štrajk je najteža kazna vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona za 6 mjeseci kako nije reagovala na naš dopis. Još od toga strašnije može biti taj kamp koji bi ovdje odmah instalirali ukoliko ne bude pomaka u ovim pregovorima. Za 30% povećanje plaća medicinarima nužno je više od 25 milijuna eura godišnje, pa vlada Hercegovačko-neretvanske županije traži uključenje i drugih osnivača zdravstvenih ustanova. No sindikati kažu kako je za njih vlada jedina adresa za obraćanje. Mi ne ulazimo šta radi vlada, to je njihov posao, oni su to trebali raditi točno prije 6 mjeseci, oni su trebali pozvati sve aktere, sudionike, dogovoriti s njima, Zavod zdravstvenog osiguranja, sve osnivače i samo nas pozvati kao pregovarače da skupa pregovaramo. Među prosvjednicima nije bilo zaposlenika Doma zdravlja iz Konjica koji zbog procedura nisu uspjeli pokrenuti štrajk. No njihove kolege iz opće bolnice upozoravaju da su liječnici primarne zdravstvene zaštite zbog stalno upitnih financija u petak dali kolektivni otkaz. Vidite kako je stanje u domu zdravlja, da je 75-80% mladih ljekara dalo otkaz. Sad trenutno rade otkazni rok za 14 dana, šta će se desiti, vidit ćemo. Dom zdravlja Konjic duguje blizu 6 milijuna eura za doprinose s kamatama više od 10 milijuna. Plaće kasne, prošlog mjeseca, isplaćena je ona lipanjska. Do kolektivnog otkaza liječnika došlo je zbog praznih računa do kraja godine. Niz je problema, a do rješenja se upozoravaju iz zdravstva, može doći jedino razgovorima. S predstavnicima vlasti u vrijeme prosvjeda medicinara susreli su se direktori domova zdravlja. Rebalansom proračuna i nalogom zavodu osigurano im je dodatnih 6 milijuna eura, nužnih da pokriju financije do kraja godine. Direktor doma zdravlja Konjic upozorava na 30-dnevni otkazni rok većine tamošnjih liječnika. Ako bi došlo do toga, nešto se ne bi riješilo u ovom periodu, odnosno da ne bi došlo do promjene odluke tih ljekara, to bi značilo katastrofu, gašenje doma zdravlja i samim tim ostavljanje bez zdravstvene zaštite preko 20.000 osiguranika. Liječnici iz Konjica traže trajno i sustavno rješenje za što postoje obećanja, kao i za zdravstvo općenito koje očekuje značajnu financijsku injekciju. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.